sam zahvaljujući stand-upu upoznao i ženu svog života. Ne samo da je žena mog života, ona je i žena mog najboljeg prijatelja. I da si znala da će toliko opominjati, ne bi ni dolazila. Vi, cure, imate puno više toga za odraditi u pubertetu, puno više fizičkih promjena, puno više svega, ali to nekako odradite lijepo, ženstveno, suptilno, samo onak jedan dan. E, kad dobijemo pravu decu, došlo da ako krenu da seru nešto kao neću u školu, mi kao u zimnicu hoćeš, jeli? Obri sa pljuvačkoj kao wow.